A mi otvaramo i prve razgovore u studiju. Naša tema je upravo inicijativa za pomilovanjem Perkovića i Mustača. Moj prvi gost je general Josip Lucić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Dakle, generale Lucić, vi niste među generalima koji su potpisali ovu inicijativu. Je li vam uopće bilo ponuđeno da to potpišete i zašto ne biste potpisali budući da vaš potpis to nije? Ja nisam među generalima koji su potpisali ovu inicijativu. Ne bih potpisao ovu inicijativu i vrlo jasno ću reći zašto ne bih potpisao ovu inicijativu. Pred nama je za desetak dana svečanost sjećanja na obljetnicu Bljeska, obljetnica Bljeska, potom Dana državnosti, stvaranja Hrvatske vojske, a vrlo brzo i nakon toga i obljetnica Oluje. U ovo vrijeme kretati sa ovom inicijativom je znači kompletno stvarati jednu zaglušujuću tutnjavu u javnosti gdje se u drugi plan stavlja nastanak ove države, gdje se glorificira uloga Perkovića i Mustača i svih drugih i reći da su Perković i Mustač toliko zaslužni za Hrvatsku. Za Hrvatsku je najzaslužniji hrvatski narod koji je tijekom svoje povijesti stvorio ogromni bijes prema jugoslavenskoj državi i nepravdama koje su provodile zlokobne organizacije kao UDBA, a na čijem čelu su bili Josip Perković i Mustač. To otvarati danas, a posebno od hrvatskih generala, je vrlo loše, jer svjedoci smo otvaranja dubokih podjela iz Drugog svjetskog rata, razdoblja Jugoslavije, a potpuno preskakanje Domovinskog rata i nastanka ove države. Vrlo je loše to što su potpisali. To je u potpunosti nadležnost predsjednika Republike. Predsjednik Republike je taj koji dodjeljuje milost pomilovanja. On odgovara za svoje odluke da li će to učiniti ili ne. U ovom slučaju, generali koji su potpisali tu inicijativu morali bi vrlo jasno reći svaki pojedinačno od njih zašto su to učinili i zašto su potaknuli ovu silinu podjela gdje smo nasuprot toga 30 godina pokušavali se izdignuti iznad nesreće Drugog svjetskog rata, posljedica jugoslavenskog režima i gorčine koje je osjećalo hrvatsko iseljeništvo s obzirom da je bilo pod terorom jugoslavenske UDBA-e tijekom cijelog razdoblja bivše Jugoslavije. Dobro, kažete da je vrlo loše to što su generali potpisali. Kažete da bi svatko od njih trebao objasniti zašto je dao potpis. Oni s druge strane, barem u izjavama koje su davali proteklih dana, ističu to da i Mustač i Perković imaju svoje zasluge u stvaranju Hrvatske države, da su njihovi podaci u tijekom Domovinskog rata bili od velike koristi. Evo posebice, mislim da je general Žanko govorio i o akciji Bljesak gdje to iskorišteno. Vi se ne slažete s tim tezama? Mislite da generali imaju neke druge prikrivene interese zašto su dali taj potpis? Ja se samo ne slažem da je tako značajna uloga Josipa Perkovića i Mustača u nastanku ove države. Ovu državu je stvorio hrvatski narod i to svi su uskočili u posljednji vagon nastanka ove države kada se vidjelo da se Jugoslavija raspada i da će Hrvatska biti stvorena. Tada mnogi ulaze na kraju, da pače, čak i neki od ovih koji su potpisali ovo pismo zakasnili su barem godinu dana da se priključe Hrvatskoj vojsci. Da, jasno. To su sve teze. Kada je riječ o predsjedniku Milanoviću, on je tvrdio da neće nikoga pomilovati i da taj institut treba ukinuti. Po vama, je li ovo možda koordinirano s njim? Postoji takve teze u javnosti ili je doista slučajnost, kako kaže odvjetnik Nobilo, koji kaže da je prije tjedan dana uopće shvatio da bi generali podržali takvu inicijativu da se njih pomiluje? Pa ova inicijativa generala apsolutno skida odgovornost sa predsjednika Republike i predsjednik Republike će se pozvati na potpise tih 5-6 generala. Nasuprot tih 5-6 generala postoji ogroman broj zapovjednika svih razina u Hrvatskoj vojsci koji su činili sve da uspostavimo jedinstvo Hrvatske vojske i odvojimo se od teškog nasljeđa Jugoslavije i svih djelovanja svih njezinih službi.
To je apsolutno skidanje odgovornosti sa predsjednika Milanovića. Mislite da bi on sad zbog tih potpisa mogao pogaziti sve ono što je govorio i reći da ići će u ovo pomilovanje, budući da to traže generali i ovo je sad jedna specifična situacija gdje će to ipak napraviti? A zašto bi to generali sad odjednom tražili kada smo svi mi generali šutili kada se sudilo našim suborcima i prihvaćali smo nadležnost hrvatskog pravosuđa u slučaju Norca, Merčepa, Glavaša i mnogih drugih i nismo se miješali u političke procese, a sada bi se željelo umiješati direktno u političke procese. I sada svaki od nas koji ima drugačije mišljenje moramo našim suborcima objašnjavati da se nismo o tome raspravili, da se nismo o tome dogovorili, ali se generalizira, generali. Ne. Točno određeni broj, određeni generali pod imenima i prezimenima su to potpisali i ja prvi ne prihvaćam da se mene svrstava u tu skupinu. Dobro, rekli smo da vi niste potpisali i da ni ne biste. Svoj potpis je dao general Ante Gotovina. On je nekako ipak general među svima možda i najviše uvažavan i u javnosti, ne samo u percepciji nego i radi zasluga iz Domovinskog rata. Čudi li vas da je i on dao svoj potpis? Pa to on treba objasniti. Taj potpis on treba objasniti zbog toga što general Gotovina jeste apsolutno zaslužni general Domovinskog rata i žrtva Haga gdje je praktično proveo zatvor niz godina. Međutim, ovaj potpis, njegov potpis duboko traumatizira ogroman broj pripadnika Hrvatske vojske, posebno obitelji žrtava jugoslavenske UDBA-e o kojima se sada ne govori i svih onih u iseljeništvu koji su otrpili djelovanje jugoslavenske UDBA-e tijekom cijele jugoslavenske, trajanja jugoslavenske države. Dobro, međutim, kod nas nije provedena lustracija. Ljudi koji su bili dio tajnih službi, tih zloglasnih tajnih službi, nisu dakle lustrirani. Oni su se i mnogi koji su bili dio bivšeg režima prebacili u današnje stranke, pa i u HDZ i u SDP i tako dalje. I oni su dio društvenog života, pa tako su i ova dvojica doista tijekom rata i surađivala i s Tuđmanom i sa Šuškom. Nije da nisu bili suradnici i da se njihovi podaci nisu koristili. Evo i general Pavo Miljavac ističe zasluge i Perkovića i Mustača i kaže nije se samo vodio rat puškom, nego i drugačijim načinom djelovanja, raznim obavještajnim podacima i sl. Ja se slažem sa time što ste rekli, ali ta dva čovjeka nisu suđena za Domovinski rat, nego su suđena za svoje djelovanje iz vremena jugoslavenske države i represije jugoslavenskih službi. Oni su za zasluge u Domovinskom ratu dobili svoja priznanja, činove i odličja, ali isto tako pitanje pomilovanja je pitanje obitelji, pitanje njihovih prijatelja i vidimo da možda neki drugi šute, a istureni su generali Hrvatske vojske, što je sada izazvalo podjele u sustavu Hrvatske vojske i mnogo veće podjele nego što to neki žele u ovom trenutku prihvatiti i priznati. Dobro, pretvarali se ovo sad sve i u jedno političko pitanje, jer vidimo neslužbenu reakciju iz HDZ-a gdje oni upiru predsjednika Milanovića, kažu da bi on trebao sad što objasniti ako bi išao u taj presedan za njihovim pomilovanjem. Neslužbeno tvrde da iza svega stoji Milanović, koji je uostalom donosio i Lex Perković, pokušavao spriječiti izručenje dakle Perkovića Njemačkoj, tvrdeći da se njima samo u Hrvatskoj treba suditi, da je to tako u svijetu. Pretvara li se to sad sve u jedno par excellence političko pitanje zapravo? Pa gledajte, vrlo interesantno je da do sada, kada su god generali htjeli ući u politički prostor i reći nešto o politikama, to je sa političke strane negirano i iskazivano je da generali nemaju što tražiti u politici. Odjednom sada su generali vrlo poželjni u političkom prostoru, pa i u stvaranju političkog mišljenja i davanja alibija predsjedniku države. Mislite da se s generalima sada manipulira ili nešto tako? Ne mislim, tako? Ali to će oni sami reći. Nevjerojatno je, ispada da se ne zna tko je pokrenuo tu inicijativu. Pa dobro, mislim da je Nobilo zapravo rekao da je on to pokrenuo, pa je doznao da ovi daju podršku, pa je on to napisao, pa su generali pristali. Vama nisu tu stvari jasne baš? Pa nisu mi jasne s obzirom da unutar Hrvatskog generalskog zbora i vrlo često se jugoslavenska UDBA žestoko osuđivala i od nekih sada koji su potpisali ovo pismo za Perkovića i Mustača. A koji recimo? Pa
o tome ćemo možda u sljedećim emisijama. Dobro, je li vas čudi da su Marinko Krešić i Krešimir Ćosić povukli svoje potpise? Oni su to obrazložili da ne žele sudjelovati u podjelama koje su sada nastale. Je li to malo možda kukavički dat potpis pa onda odustati? Kako vama to izgleda? Pa ja mislim da bi generali trebali vrlo otvoreno progovoriti, a ne skrivati se iza toga netko je rekao, netko je predložio. Neka se svatko od generala deklarira da vidimo da li dalje zagovaramo tezu nove Hrvatske izgrađene na Domovinskom ratu upravo onako kako je Franjo Tuđman zamislio, a ne danas pozivati se na pokojnog Franje Tuđmana i pokojnog Gojka Šuška. Dobro, hoćete li na generalskom zboru otvoriti to pitanje budući da su članovi, dio članova je dao potpis, pa i sam predsjednik generalskog zbora Krešić pa ga je povukao. Jeste li imali tamo neku raspravu, nešto je se o tome razgovaralo? Ja nisam bio na raspravi, ali baš će biti interesantno vidjeti kako će dalje funkcionirati Hrvatski generalski zbor zbog toga što se tu stvarno pojavljuje jedan moment, a to da su, tijekom svih ovih godina izricana mnoga negativna stanovišta o različitim politikama bivše države, da bi sad odjednom jedna grupa generala ušla u ovaj toliko osjetljiv prostor. Prostor koji je duboko u emocijama hrvatskog naroda, jer svi se sjećamo i Jugoslavenske države i djelovanja te zlokobne službe. Dobro, s druge strane, radi visokih godina i Mustača i Perkovića, ako će odslužiti kaznu do kraja, praktički je to za njih i doživotni zatvor. Teško je da, zapravo pitanje je mogu li živi izaći, pa ispada da se i ovo traži kako bi ih se eto, pred kraj života poštedjelo da ipak ne dočekaju smrt, odnosno kraj života u zatvoru. Ne? Ima i taj kao dio priča. Pa ja se slažem da je potrebno humano promatrati to sa pozicije njih kao starijih osoba, članova njihovih obitelji, ali se ne može zanemariti žrtvu svih pobijenih Hrvata u emigraciji. Mislite da su oni zaslužni za veliki broj ubojstava? Njima je suđeno za ubojstvo Đurekovića, je li tako? Pa neću reći da su zaslužni, odnosno, ali pouzdano nisu ni nedužni. Uh-huh. Nisu ni nedužni po vama. Dobro, znači ostajete pri tome da ovo izaziva velike podjele i da sam generalski zbor bi tu mogao biti prilično podijeljen. Ovo izaziva podjele mnogo veće nego što se to medijski prikazuje. Jel znate tko od generala možda je to začetnik te inicijative, odnosno tko je to najviše možda bio za to da se ide u to priču? Mislim da je bilo u redu da taj ko je začetnik te ideje se imenom i prezimenom predstavi i neka kaže ja sam taj koji je začetnik te ideje. Mislite da bi to trebalo do kraja učistiti? Vrlo jasno, trebamo se na kraju objasniti. 30 godina radimo na tome da zalječimo rane iz Drugog svjetskog rata i jugoslavenskih vremena jugoslavenske države. 30 godina i određeni pojedinci stalno otvaraju te rane i vraćaju nas unazad. I onda se postavljamo pitanje zašto mladi ljudi odlaze iz Hrvatske. Stalno se razmišlja unazad umjesto da se razgovara unaprijed. Mladim ljudima je dosadilo više slušati to. Ovo je pravosudno pitanje i odluka predsjednika Republike. I predsjednik Republike neka preuzme svoje odgovornosti i neka se ne poziva na bilo koga. Neka donese odluku koja je u njegovoj nadležnosti. Dobro, evo on već nekoliko dana šuti. Ovo je sve izašlo prije Uskrsa van. Ok, bio je taj blagdan, pa uskrsni ponedjeljak. Predsjednik se nije očitovao. Navodno se očekuje u srijedu da bi mogao nešto reći. Predsjednik bi trebao što prije zapravo se izjasniti. Pa, ja se slažem, ali mislim da se ne bi trebao pozivati na generale. Da, već ste rekli da oni će mu ispasta Libiju cijele priče. Evo, ja sam emotivno uzbuđen sam govorići o svemu ovome zbog toga što svakoga dana na ulici trebam braniteljima objašnjava što se to događa i tko je tu zauzeo kakve stavove. Dobro, neki institut oprosta, budući da je dio kazni ipak odslužen, mislite da to ne zaslužuju? Pa ponovno ću reći, milost je u nadležnosti predsjednika Republike. On ima pravo dodijeliti tu milost i to je na njemu. Kada donese takvu odluku, ta odluka će donijeti pozitivne ili negativne reakcije i to je u sferu politike. Protivnik sam tome da u tome bude umješač određena grupa generala. Apsolutno sam protivnik toga, s obzirom da ta umješanost generala duboko dijeli Hrvatsku vojsku i sve branitelje po toj osnovi.
Dobro, vidjet ćemo. I generali su nekako povukli ručnu, ne nastupaju baš na televizijama. Previše, evo danas vidim Marinka Krešić, ali nije previše govorio o razlozima zašto je povukao potpis i ovi drugi su davali eventualno telefonske izjave. Pitanje za kraj, mislite da su možda malo požalili generali što su se u to upleli ili... Pa neki su požalili, a neki će vjerojatno i u buduće malo požaliti, jer je ovo duboko zadiranje u emocije cjelokupnog hrvatskog naroda, posebno žrtava UDBA-e, a u velikoj mjeri hrvatskog iseljeništva. Generale Luciš, puno vam hvala na ovom gostovanju. Naravno, pratimo priču i dalje. Očekujemo obraćanje predsjednika i njegov stav i da vidimo hoće li doista ovo, kako vi kažete, mu generali biti alibi da ide u to pomilovanje ili će ostati pri tome da pomilovat neće nikoga. Hvala vam na mogućnosti da kažem svoje mišljenje. Hvala vama još jednom.